Danas smo kao inicijativa sudjelovali na Hodu za život i evo kasnije smo se okupili na tradicionalnom roštilju gdje dođu naše majke za koje brinemo. Također dođu i naši volonteri koji su i molitelji ujedno tijekom naših kampanja. Također i svi članovi tima našeg zagrebačkog tima. Evo na taj način potičemo da gradimo zajedništvo. Majke imaju priliku razmijeniti svoja iskustva. Gradimo zajedništvo unutar tima, između voditelja. Mnogi se upoznaju, prepoznaju se između svojih župa ili između svojih nekih zajednica. I na taj način evo širimo kulturu života i evo osnažujemo jedni druge kako bi evo za sljedeću kampanju već pripremili plodno tlo da nas bude još i više. Meni je ovo osobno prvi Hod za život i mogu reći da je bilo jako lijepo sa braćom i sestrama. Sreo sam mnogo starih poznanika, dobrih prijatelja, obitelji koji sad imaju malu djecu. Mislim da je važno ovakve inicijative da osvijestimo društvo o problemu pobačaja i zašto je važno. Znači, ja sam evo mene dopao da nosim transparent da dijete utrobi već nakon 9 tjedana siše svoj palac. Znači, to su neke stvari koje mislim da je važno da se društvo osvijesti i da prepozna da život stvarno počinje od začeća. I ako sam se ja imao pravo roditi, a očito jesam, društvo nije imalo ništa protiv toga, onda mislim da i svako drugo dijete koje je začeto pod majčinim srcem ima pravo se roditi. I tek nakon toga, iz toga dalje možemo govoriti o nekakvim ostalim pravima. I evo nas tu sada nakon Hoda za život sa braćom i sestrama, moliteljima i redarima i prijateljima slavimo, susrećemo se, slavimo kulturu života i za stolom evo i družimo se, upoznajemo se. Bogu hvala i slava na svijetu.